sa brojem 31 Hrvoje Ljutović i sa brojem 32 Antonio Gracin. Službeni predstavnik kluba je gospodin Anton Tomkić, a trener je Branko Granić. Republika predstavne ekipa igra sa brojem 9, Rejko Dornik. Na boru je sa brojem 22, Goran Pašić. Sa brojem 3, Marko Dubovan. Sa brojem 4, Tomčin Bokan. Sa brojem 5, Mario Pikar. Sa brojem 6, Ante Đikić. Sa brojem 7, Ivo Vašković. Sa brojem 8, Daniel Radolfi. Sa brojem 10, Slaven Alepić, sa brojem 11, Josip Božinović, sa brojem 12, Stipe Tomičić i sa brojem 17, Jure Legenda Odanović. Na klupi je službeni predstavnik gospodin Marin Grubić i službeni liječnik dr. Dalibor Meštanek. Sučele utakmice gospoda iz Splita, Vedran Babić, Josip Nezović i treći sudac je Romeo Ajduković. Delegat susreta, Slobodan Čakić, Petar Demena, Mate Grgurinović. Sponzor utakmice, Mesnica Kusić.
prvi domaći prekršaj, četvrta minuta susreta. Thank you.
8 minuta susreta, drugi prekršaj, Lučo Vitomir. Minuto 12.